Skupili smo dosta potpisa, osim toga smo pustili jednu anketu. Također istražujemo koliko su naši studenti zainteresirani za veganstvo, koliko jesu vegani, koliko nisu. Ono što možemo reći iz te ankete je da zaista i vegani i nevegani žele vidjeti veganske obroke. Zato što smo svjesni da je veganstvo i biljna prehrana zapravo put za budućnost, što zbog ekoloških, zdravstvenih razloga, tako da neka nova veganska opcija ili novi veganski meni koji bi se uveo ne bi bio naravno ograničeno vegane, nego bi mogli to svi jesti i to je prednost toga. Koji bi bili nedostaci veganskih menija? Pa naravno, nedostaci bi bili to što neki ljudi dalje žele jesti meso, ali mi nismo također toliko nadobudni da zahtijevamo što je, na primjer, u Berlinu su svi obroci u studentskim menzama veganski. Dakle, to je standard tamo. Mi ne zahtijevamo to, zato što smo svjesni konteksta i još uvijek prihvaćamo da će se jest meso, ali barem za nas, za vegane i ljudi koji to žele biti, ovo nam je potrebno, zato što ljudi žale nam se, žele biti vegani, žele sve više biljno, ali nemaju prilike. Budeš zaglavljen na fakultetu cijeli dan i osuđen ili na pekaru ili na krumpir. Što smijem ubaciti samo... Zavolim te na krumpir. Ana Špas, studentica treće godine socijalne pedagogije. Malo bliže mikrofona. Ana, Ana Špat, studentica treće godine socijalne pedagogije. Ja sam samo htjela naglasiti da se mnogi obroci koji se već pripremaju u menzama bi lako mogli postati veganski, zato što menze već godinama imaju sojine popečke, na primjer, i poslužuju kao vegetarijanski obrok zato što ih najčešće popaju u smjesi od jaja ili, na primjer, imaju juhe u koje dodaju kravlje mlijeko. A činjenica je da bi se, na primjer, te popečke moglo lagano pripremiti bez jaja i juhu bi se moglo dodati biljno mlijeko ili nikakvo mlijeko, tako da mislim da je veći problem sama nesvjesnost i needuciranog tog osoblja, zato što stvarno ne bi bio neki veći trošak ili neki veći problemi, samo se treba podići svijest. Koja onda rješenja? Pa Prijatelji životinja su već nudili svoje stručnjake i nutricioniste koji bi pomogli u educiranju osoblja, približili im na koje načine mogu pripremiti jednostavne nekakve obroke koji bi bili dostatni studentima. Tako da... I što nudite od hrane danas odlično? Pa uglavnom ovdje imamo razne vrste popečaka, dakle od povrća, soje, zaista se mogu napraviti od raznih graporica. To je, na primjer, jedna zamjena proteinska u cjelovitom veganskom obroku. Osim toga imamo neke priloge i kolače. Čak ne tražimo ni veganske kolače, nismo ni toliko...